vi mene da reklamiram neki margarin? Mislim se, što da ne? Mislim, glumci danas baš onako svi rade reklame, što da ne, i treba da rade. Ja sam među prvima počela da radim reklame. Ja sam radila, na primjer, reklamu za kafu, pa reklamu za prašak. Baš sam radila onako reklame, što da ne radim reklamu za margarin. Ja dođem u studio, ono studio blješte, kako su namestili božanstveno. Divan šporet, divan frižider, divna sudopera, divan nameštaj, ono sto trpezarijski stolica. A ja, ne možete zamisliti kako sam izgledala, kako su me obukli, ono jutarnje, ono casual, onako sve divna kostimografkinja me obukla. Devojka me našminkala, 20 godina sam mlađa izgledala. Predivno. I sad ja sedim, treba da sedim za tim stolom gdje uzmem parče hleba koje je na stolu u korpici, namažem margarin, treba da zagrizem i da prema kameri kažem izvrsno. I ja sad sve to uradim, sve kako trebam. Imao sam i namazane nokte, divne ruke, onako sve. Sve sam, baš sam bila ono spremna, odlično. I sad ja namažem parče hleba, sve divno kao prava dama, zagrizem to parče hleba i sad mesto da kažem u kameru izvrsno, ja ako pljunem na onaj margarin, onda je sve letelo prema kameri i mesto da kažem izvrsno, ja kažem bljak, bljak, stop, svi stalno. Priđe reditelj i kaže, pa dobro Seko, šta je bilo? Kaže, vi treba da kažete, da zagrizite, da kažete prema kameru, u kameru treba da kažete izvrsno. I kaže, ajde polako, smirite se, idemo ponovo. I ja kažem, dečko, da ti kažem, nećemo ići ponovo dok ti ne probaš ovaj margarin. Kaže, gospođo Seko, šta vam je, pa vi snimate reklamu, vi treba da kažete u kameru izvrsno. Ne, dečko, kaže mu, ti ćeš da probaš prvo ovaj margarin. I on vidi da sa mnom nema ono labavo, kaže u redu. Sedne on za taj stoja, od onog parče uzme jedan komadić, namaže mu ovaj margarin, on stavi usta. On ne da nije rekao izvrsno i bljak, nego je poletao u toalet da povraća. Za malo da nije povraćao u studiju. Jer to je u stvari bio margarin, neki dijetalni margarin, bez aditiva, bez ugljenih hidrata, bez glutena. Mislim, neki novi dijet margarin. Neću reći kako se zove. Bože sačuvaj. Jer Seka Sablić ga neće reklamirati. Sad mogu da obijem da mi daš jednu domaću kafu. Šta ti je domaća kafa, Seko, izvini? Pa to, znaš kako, nekada smo mi to zvali turska kafa, ali sada kažemo domaća. Zamisli šta se meni desilo. Ja sam bila baš u Banja Luci, imali smo predstavu i ja u kafani jednoj viknu jednu tursku kafu. Kad su oni skočili, kad su se podigli svi, ja brže viknem i srpsku salatu! I tu sam se nekako izvadila, razumeš? Evo ćeš da ti donesem srpsku salatu. Ma ne, da si normalan, kako domaću kafu i srpsku salatu, nego ti pričam kakav gaf sam napravila. Tako se moj kolega zeznuo strašno u Nikšiću. On je viknuo, molim vas, Nikšićko pivo. A ovi sruguški, kako su osjetljivi, skočili svi na noge. A mada ja ne razumijem zašto su skočili. Pa treba samo da vikne pivo. Ko da ima neko drugo pivo osim Nikšićkog. Da, izvadio se posle. Kako se izvadio? Izvadio se, a vi sad se razume, on se izvadio jer je rekao 2 ture za celu kafanu, oni op dole svi su. Pivo, samo pivo. Eto, nisi možeš da se pređeš gadno. Hoću da ti kažem, evo ovo, da, u Beogradu se zove, u Srbiji se kafa zove domaća kafa. U Republici Srpskoj se zove srpska kafa. Eto, da se slučajno ne prevariš. Dobro, evo, ako sam te na kraju, posle svega, Seko, razumeo, znači nemam ni domaću, ni srpsku, ni tursku kafu. Eto, mogu da ti donesem srpsku salatu. Eto, to mogu da ti donesem. Pa kako se... Pa, se šališ, čovjek, kako... Ja sam tražio kafu, a nisam tražio srpsku salatu. Ajde, daj mi, dolazi mi Egon Savin u goste. Si čuo za Egona Savina? Kako si ti, su ti najavili? Kako ti piše? Zamisli, meni stigne papir, piše Egon Savić. Ma, glupo si. Pa, da li je moguće? Pa, da li ti nepismeni ljudi pišu Egon Savić? Pa, da li oni misle da svi moraju na ić da se zovu? Dobro, nema. Pusti. Egon je naš najznačajniji pozorišni... Egon N. je naš najznačajniji pozorišni režiser. Nema scene gde nije režirao. Pazi, kako da kažem, prosto naš jedan pravi naslednik svog velikog profesora Dejana Mijača. A sad Egon drži katedru na Fakultetu Dramskih umetnosti. Glumci ga obožavaju, pa nema nagrade koju nije dobio, nema scene na koju nije režirao. Egon, uživaćeš, Seko. Slobodno ga pitaj nešto ozbiljno. A nešto posebno znaš, ja znam sve to za... Pa on je Sarajlija. Što ti je to, ono, ajde, Boga ti, stvarno. Meni je to što... Ajde, smisli nešto, pa ako smisliš ti mi dojavi, idem da vidim Egona. Ajde, idem i ja da gledam, ajde. Ajde. Dragi Egone, divno je što si ovde, što te vidim i hvala ti što si došao. Zadovoljstvo mi je uvijek s tobom i da se družim i da radim i da pričam. Evo ovako, ja ću sad početi sa jednim, to sam smislila, kviz pitanjem. Dakle, kada bi ja stala na ulicu i napravila jednu anketu i pitala prolaznike, građane naše lepe Srbije, kad bi pitala ko je Egon Savin, da li bi, ja mislim da bi mali broj rekao ne znamo, a onda ovaj krug dvojke svakako bi odgovorio. Ja mislim da bi jedni rekli Egon Savin je Sarajlija, drugi bi rekli Egon Savin je veliki reditelj, a mislim, smislila sam bi treći možda rekli, to ja sve mislim, treći bi možda rekli, pa to je onaj divan, zgodni čovjek koji je celog života dobar frajer. Hvala ti, Seko, to mi je važno. Tako da bi sad mi počeli od Sarajeva. Kako je Sarajevo ostalo? Ti si rođen u Sarajevu, kakve tragove je Sarajevo? Kako si prišao ovom poslu u Sarajevu? Znam da je tvoja porodica, umetnička porodica, pozorišna, svi su bili u pozorištu i tako dalje. Eto, prepuštam tebi, taj početak. Moj otac se vratio iz Izraela 1954. godine. Pre 1948. su otišli u Izrael kad se osnovala država. On je tamo bio jedan osnivača opere Izraelit. Došao je u Sarajevo, dobio je neko rešenje. Ja to još uvijek imam negde među dokumentima mog oca. Rešenje kojim se on šalje u Sarajevo da osnuje Sarajevsku operu, a Meša Selimović za direktora drame. Pa to je veličanstveno stvar. Tako smo se mi zatekli u Sarajevu, a oni, pošto nisu imali nikakvog nameštaja, iz Izraela je to bilo smešno da dovoze. Da. Bilo je skuplje nego da kupiš novi. Oni su uzeli nameštaj iz fundusa pozorišta. Tako da sam se ja rodio u onoj kolevci, moj krevet prvi je bio iz fundusa, rekvizita. I sto, i stolice, sve. Tako da sam se ja tako reći rodio u pozorišnom dekoru. A onda proveo sam dosta vremena kao dete sa tatom na probama operskim, baleta. Voleo sam da idem u one oružarnice, tamo su mi davali prstenja, mačeve i tako. Sam se ja igrao po pozorištu kao sasvim mali. A kako se nisi prilepio za glumu, nego to mi je uvek pitanje kako... Nisam se, održavali smo večeri poezije, ja sam recitovao, Bog zna kako je to bilo sa velikim zanosom. Pa večeri poezije smo pravili, pa smo birali šta bi već bio, Prevere, Lijar, mislim... Desanka Maksimović. A to su već bile neke godine. To je već osnovna škola i tako. Dakle, bila je neka dramska sekcija, ali ne, ja sam od malih nogu i svirao instrument, pa sam odustao, voleo da čitam knjige, jako sam voleo da čitam knjige. I privlačio me, krajem gimnazije me privlačila filmska režija. Naravno da idem na film. Moj otac kaže, nemoj sine, oni ne znaju ništa, kaže, o režiji, nego vidi ti na pozorišnu režiju, pa onda ti snimaj filmove sa tim znanjem. A znači film te je privukao? Jeste, film je privukao. Pa kako ne bi? To su 70. godine. Istina, i pozorište je bilo u velikoj ekspanziji u celom svetu. Ali filmovi 70-ih godina, to je nešto neuporedivo. Pa to je nešto, pa najveći filmovi su snimljeni u to vreme. Ali čekaj, ovi strani filmovi. Strani filmovi, naravno, bioskop. Eto tako, pa onda šta sam još hteo, da studiram arhitekturu. Sarajevo je imalo jako dobar arhitektonski fakultet, ali bilo je malo previše matematike za moj ukus. Maštao sam o dramaturgiji, o pisanju komada. Ma, svašta je bilo, kako već to ide u srednjoj školi. Sarajevo je bio jedan zaista uzbudljiv grad sa mnogo darovitih ljudi, 70. godina, i to je bilo... Ja sam posle režirao u Sarajevu, sećam se, u vreme olimpijade. Pa to je ceo svet bio tu i Sarajevo je to opsluživalo sa lakoćom, sa šarmom, sa puno duha, sa mnogo nekakve tolerancije, prilagodljivosti. Samo te, upravo je sedeo pre neki dan Karelić tu. Ja sam baš rekla da je to bio vatromet kulture, lepote, onako budućnosti neke fantastične. Oni su bili vidoviti, počev od njihovih nadrealista, uopšte na svakom planu. Na svim planovima, da govorimo Filozofski fakultet sarajevski, katedra za teatrologiju, kakvi su to bili ljudi, kakvi su to bili profesori, kako su to bili ugledni znalci. Sarajevo imalo divne pesnike, imalo veličanstvene slikare, grafičare svetskog glasa, da sad ne nabrajam sva ta imena. I eto. I gde je to sve nestalo? Da li ima nekih tragova od toga? Nema nikakvih tragova od toga. Ja sam nedavno, pre par godina bio u Sarajevu. Nikog živog ja nisam tamo sreo od svojih prijatelja i poznanika. Svi su po svetu, svi su raseljeni. Tako je kako je. To je sad jedan sasvim drugi grad, potpuno izmenjen. Verovatno i sad neko tamo ume da uživa. Ali ja više ne vidim Sarajevo kao neki svoj grad. Nije ostalo nikakvih tragova od tog srećnog detinjstva i uzbudljive mladosti. I za mene je bilo veliki, veliki trenutak dolazak u Beograd. Mislim, jer i Beograd je u to vreme bio nešto sasvim drugo nego što je danas. Beograd je bio svetska metropola. Ja sam došao u Beograd 1974. godine. Onako, s jednim koferom, potpuno nisam poznavao nikoga. Lako sam položio taj prijemni ispit jer sam se osjećao u pozorištu kao u svojoj kući. Mislim, pozorište mi je bilo... A šta si imao za... Baš me zanimao, za prijemni. Bila je žalošćena, pisalo se o žalošćenoj porodici. Pokojni profesor Stanislav Bajić me, sećam se, pitao ko je za vas Hamlet? Ja sam razmišljao jedno vreme, sam rekao Hamlet, to je čovjek koji ne može da se odluči. Jao, što je lepo. Kako je to ljudski. Sećam se da je to bio trenutak kad su... Božanstveno. Jao, što je lepo. Da je cela komisija onako sa... aklamacijom me prihvatila. Posle smo radili te vežbe, sećam se tamo gde si ti studirala u Krenzbihajlovoj, iznad Kafane Kolarac. Ne, preko puta Kafane Kolarac. A ja sam bio iznad Kafane Kolarac. Učionica broj 6 je bila tačno iznad Kafane gore. To je bila učionica za pozorišnu režiju. Jedna jedina, za sve 4 godine. I tamo smo radili negde, septembar mesec je bio kad smo radili taj prijemni ispit. I ja sam s lakoćom napravio te vežbe i uživao, igrao kolegama i tako. I položio i prošao. Taj fakultet je nekako za sve nas bio jedna velika radost. Celo to studiranje u to vreme. A ko je još bio na klasi? Pa bio je Dragan Jakovljević, on je u Kragujevcu reditelj, i pokojni Šilja Todorović. Samo nas trojica. Trojica sam. Da, posle je došao i Vuk Janjić, pa on je sad... Kakva je to selekcija bila, čoveč? Vuk Janjić, bila ozbiljna selekcija jugoslovenska. To je bilo, ja mislim, 40-ak nas je došlo iz svih krajeva Jugoslavije. Tad dolazilo u Beograd na studije. I Zagreb je imao pozorišnu režiju. ali više je ljudi dolazilo. Kad sam u politici pročitala o tebi ovako, kao sada i sličica jedna, kao izuzetno talentovani iz Sarajeva, mladić Egon Savin, nikad to neću zaboraviti. I od tada ti si Egon Savin i Egon Savin. Pa dobro, da, mi smo s velikom radošću radili te svoje prve predstave još na fakultetu. Moj ispit 3. godine je bila predstava Prosjedba i svadba Čehova, dve jednočinke sam spojio. Pa prvo je bio ispit na fakultetu. Ne, ali gde u teatru si prvo radio? Dom kulture Studentski grad. Aha, pa šta si tamo? Znači, mi smo otišli tamo, napravili tu predstavu. To je odlično prošlo. Sam dobio neku nagradu na mesu za režiju. Posle sam radio drugu predstavu, isto tako u Domu kulture. Mi smo kao napravili trupu. Ali tu su bili svi ovi danas jako poznati glumci, Lejić, Gorica. Tvoja generacija. Pa da, Desanka Maksimović, tako sad ne mogu svi da se setim, naravno. Posle je bio s Bogom Judo, otišli smo na festival, na svetski festival u Nansi, dobili nagradu na mesu, Zlatni lovor venac, onda je došla Mira Trajlović, ti moraš u atelje, ti moraš u atelje, ti moraš u atelje. Pa šta si radio? Prenela tu predstavu u atelje, ponedeljkom smo igrali, kad je atelje imao slobodne dane, tad smo igrali s Bogom Judo. I eto, tako sam nekako ušao u pozorišni život Beograda. Pa da, da, već sa nekim nagradama. Na velika vrata si ti ušao u pozorište. Da, divno je to vreme bilo. Meni se čini, svi smo mi bili podjednako uspešni. Mislim, zaista je Beograd bio... Zato što su te selekcije bile validne. Tu su sedeli validni ljudi na tim akademijama koji su primali studente. Tako da tu je teško šta prošlo što nije valjalo. Imao sam i tu privilegiju da mi profesor bude Dejan Mijač. To je velika stvar da mladi ljudi imaju ugledne profesore koji ih vode u prvo vreme, kao što je bio Dejan Mijač. Mislim, vrlo brzo me angažovao da radim na fakultetu. Evo, do dan danas sam na Fakultetu dramskih umetnosti. Pa i glumci su ga obožavali, bili prestrešni. Jeste, Dejan je bio veliki. To je velika škola bila da prođeš Dejana Mijača, tako dalje. Dobro, ti si osnivačka katedre za glumu na Cetinju. Ne, katedre za režiju. Katedre za režiju. Pa kako je to opstalo? Je to dobro? Pa to je opstalo. Ja više tamo nisam, zato što je to bilo samo jedno privremeno rešenje, pa smo profesori Tabački i ja došli da pomognemo da se tamo formira katedra za režiju. Meni je asistent bila Radmila Vojvodić, koja je u međuvremenu postala docent, pa vanredni profesor, sad je redovni profesor. Tako da su se oni sami tamo organizovali. Baletić je tamo na filmskom odseku. Znači, funkcionišu odlično. Bora Stepanović je tamo vrlo ugledni profesor glume. Da, glumac još iz vremena Ateljeja 212, kad si ti bila član. I snimili smo veliku seriju, božanstvenu. Jeste, video se. Mi smo baš kompatibilni. Tako da se tamo skupila jedna ekipa onako ljudi koji su profesionalci i ima darovitih ljudi. Istina, tamo ne može da se, kako da kažem, formira klasa svake godine, nego se formira svake 4 godine. Ali sad sam nedavno radio u Crnogorskom narodnom pozorištu i mogu reći slobodno da kad su u pitanju mladi glumci i glumice, oni su ravnopravni Beogradu. Nisu inferiorni. Oni imaju jako puno darovitih mladih ljudi koji završavaju što na Cetinju, što u Beogradu, što u Sarajevu. A čekaj, u Sarajevu nisi radio puno? Pa nisam puno. Ja sam u Sarajevu radio 2 predstave ili 3 predstave u Kamernom teatru. Posle i u vreme požara, kada je goreo Kamerni, posle jedne moje probe se zapalilo pozorište. Da, to je bilo recimo 86. godina, davno. Pa Sarajevo, ne mogu reći da pozorišni život Sarajeva je, kako da kažem, bogat. A viš kako neki filmski život kod njih? Oni imaju, imaju svoje serije, imaju svoju... Imaju divne glumce na filmu sada nekako. Da, ali nekako pozorište se nije ukorenilo u Sarajevu, po mojom mišljenju. Bilo je dobrih trenutaka kad su radili Bora Drašković, kad je radio pokojni Miroslav Belović u Narodnom pozorištu. To je bilo značajno. U Kamernom smo radili Unkovski, Schädelbauer, ja, s vremena na vreme. To su bile jako lepe predstave. Bile su jako lepe. Radio sam jednog Kreca, radio jednog Žiku Pavlovića, radio jednog Havela. Da, to su bile sjajne predstave, ali uz pomoć Zikija Sokolovića, Mirale Mazupčevića, ljudi koji su... Da, neodoljivi tipovi. Pa i sada ima tamo divnih. Ima, da. Neodoljivi su, stvarno. I autentični nekako. Jedan kolega radi sada sa koprodukciju sa njima, pa traži glumcu. Ja kažem, ne brini, koga god da uzmeš, on nekako deluju vrlo prirodno i autentično. Ma da, imaju svoj stil. Imaju svoj stil, da. Imaju svoj stil koji je prepoznatljiv, koji zadrže ceo život. Unesu mentalitet momentalno i gotovo, završena priča. Pa evo, Ziki Sokolović je najbolji primer. On je ceo život autentičan i uvek igra na neki svoj način, neodoljiv način. Ali i manje talentovani od Zikija su isto ubedljivi, fenomenalno upotrebljivi i tako. Jer znaš koliko imaš nagrada, otprilike onako? Pisao sam to, popisivao sam te nagrade za neki reizbor na fakultetu, pa oko 50 nagrada imam. Ali recimo, mislio sam imam i bio sam ponosan što imam 2 nagrade Bojan Stupica. Dakle, to je najveća rediteljska nagrada. A onda su mi rekli da imam 3. Da. Smetno sam suma. Mislim, kad sam bio mlad, te nagrade su mi mnogo značile, otvarale su mi vrata i tako, to je... Pa misliš da je to najveća nagrada Bojan Stupica? Za režiju, da. Za režiju je Bojan Stupica i Sterijine nagrade. Ja imam 8 Sterijinih nagrada. Kuku. Imam puno tih Adraliona i ovih jagodinskih. Verovatno, nemam ni pola koliko ti imaš tih jagodina. Ja jednu jedinu i to tvoju. Iz Jagodine. A iz Jagodine Ćurane imam koliko voliš. Ali za Sterijinu jednu jedinu i to kad sam kod tebe igrala kondirenu tikvu. E da, divna je to predstava bila. Divna je to predstava bila, bila divna podela, bili divni ljudi. Jao, kako je to bilo. Nažalost, pola te podele više nema. Čudna, neobična predstava. Bio sam ponosan na onaj kraj. Kazivala, ono što kažeš. Kad se diže ona taraba i kad vičeš Pariz. Jeste. A taj Pariz ostaje tamo. I podiže se ta taraba. Nije to, to je bilo primetbi na tu predstavu mnogo, ali političke prirode. Uglavnom političke prirode. Jel političke? Pa da, zato što je ovdje bilo blato, a svet je bio tamo, a između našeg blata i onog sveta je taraba koja se diže i pokriva nebo. To je prvo metafora koja može za sva vremena da funkcioniše. Pa jeste. Ti si to divno igrala. Daj, hvala ti. Divno si to igrala, neodoljivo. Ja sam svaki put na probama zacenio od smeha. A bila je i scena s onom rupom na tarabi. Jeste. Ja sam se svaki put zacenio kad si ti to igrala. Ali ja moram reći da sad iskoristim priliku da kažem jednu stvar, jer ćeš me ti zamajati drugim temama. Kad sam razmišljao o tome šta smo i kako mi radili, ti i ja zajedno. Ti si jedna jedina glumica s kojom ja nikada nisam imao nikakav sukob. Pa da. Nikad, ma ni nesporazum. Ja vičem pa da. Pa tako je. Ti si jedina glumica s kojom ja maltene nisam intervenisao ništa. Prvo, ja sam te osluškivala onako strašno. Stvarno jedina u celom mom životu. Ja sam napravio preko 100 predstava. Znači, radio sam sa 100 i 100 ljudi, ali samo s tobom sam imao to osjećanje da kad smo mi ovo napravili, kad smo mi ovo s takvom lakoćom, smo postavljali sve. I to ne samo tikvu. Da, ti kao da imaš nešto, da, kao da smo se mi pripremali individualno pre početka rada. Jer ja i ti kad govoriš, ja te dopunjavam. Da, ti si profunkcionisala na prvim probama. Dok ja još nisam ni izložio koncepciju, ti si se već uklopila. To je nešto jedinstveno u mom životu. Radit ćemo mi opet, sve je predavno. Još ćemo nešto, valjda. Još pokoju ulogu, s obzirom da ih radimo tako lako. Pa jeste, pa što da... A uspešno. Da ti kažem, i trebalo bi stvarno sad da uradimo sa totalno lakoćom. Nažalost, nismo mnogo radili. Ja sam izbrojao 5 predstava. Ali si računao Vuka gore, onu scenu što smo radili Divče, pa Tamna je noć i to sve. Da, od Divče onda je to 6. Eto, vidiš, iz tuga sam te podsjetila. Prva je bila pokondirana tikva. Da. Je li to bilo prvo? Ja ne znam. Ja mislim da je bilo prvo. Ja mislim da nije. Pa je onda bilo Tamna je noć. Pa je onda bilo Divče. Pa je onda bilo... Onda je bilo Svinski otac. Ne, Elektra. Elektra, čoveče. Pa Svinski otac, pa Unosno mesto. Kuku, pa sad si nabrojao 10. Radili smo u Kruševcu probu za komad Svinski otac, koji je postao u koprodukciji s Beogradskim dramskim, igran mnogo puta i u Beogradu. Divna predstava i uvek postoje problemi u procesu rada. Jednog dana sam sedeo u mračnoj sali i vidim sad Seka hoće da pomogne jednoj mladoj glumici i meni, naravno, da rešimo neke probleme. Znam šta ćeš da pričaš sad. Vodi je za ruku, ne primećuju one da sam ja u sali i kaže glumici sljedeće. Ma glumo, pa pazi, to je lako. Gluma, to ti je lako. To samo... Prvo, ko njega je? Nemoj još da obraćaš pažnju na to što ti on govori. Staneš fino tamo gdje ti on rekao, kažeš to što kažeš normalno, kažeš to normalno. Slušaš. A onda uđem ja i šta te boli k? Jeste. A imam još puno što sam joj rekla, da, da. Pa mnogo si, ali sad sam skratio. Ali to je nešto, ja sam onda urliknuo iz sale, Seko, nemoj da joj prilaziš do kraja procesa. Pa ti si meni posle zabranjivao uopšte glumicama mladim na Unosnom mestu. Kažeš da više nisi prišla mladim glumicama. Ne, jer one se toliko istraumiraju, jer Seka do te mere pojednostavi taj zanat. I to je dirljivo. Mislim, kako ti to jednostavno i, kako da kažem, živiš na sceni s kojom jednostavnošću i s kojim osjećajem za meru. Mladi glumci to ne mogu imati. Oni to stiču kilometražom, neki od njih, a neki ne steknu nikad. Naravno. Sjećam se kad si Aniti u Ateljevu 212 sam radio Steriju. Anita, koja je danas velika glumica, nekako se nije snalazila, ti si bila na jednoj probi i ja te poslije pitam šta je problem, šta misliš? Ma kaže Seka, ma nema gromobran. Nemoj da kažeš. Šta je gromobran? Šta ti je gromobran? Ma ne, kaže, njoj fali gromobran. To si rekla. Pa ne mogu da... Ona te gledala onim plavim okicama izbezumljena. Pa to je kad imaš uzemljenje. Aha. Da, može biti. Znači, literatura je tu, ali noge moraju da budu na zemlji. Tako je. Gluma je sam, goli život, suština života. Tako je. A početnici to nemaju, oni lebde. Oni igraju literaturu, a ti igraš život. I posle kažeš da nisam pedagog. Fenomenalno si to rekla, ali kad si rekla fali ti gromobran i ništa više... Da, i odem. To je šifra koju niko nije mogao da rastomači. Ti si posle rastomačila u prepričavanju. Eto, to su divne anegdote i stvarno neponovljive. Kako stvarno glumci oko tebe igraju sa jednom dozom prvo straha i opreza, a zatim se oslobađaju kroz igranje. I naravno, uvek će mi nedostajati naš veliki, tvoj i moj kolega, dragi prijatelj Peca Eidos, jer to su bili veličanstveni trenuci. To što ste vas dvoje odigrali zajedno u mojim predstavama, to pamtim ću ceo život. Kad sam u Narodnom igrala baš u Tikvi, ja nešto sam rekla da kaže lepo da se ovde ponašaš, ti si ovde gost. Ovo je narodno pozorište, nije ti ovo atelje. Ti si ovdje gost, lepo da se ponaš. Lepo da se ponaš, da nas ne brukaš. Egon Savin. Divno je bilo. Čekaj, ovo ću da pročitam. Kaže, negdje si izjavio da će ljudi morati da se prisete socijalističkih ideja levice. Pa naravno, morat će ponovo da čitaju Marksa, da se sete šta su to ljudska prava. Živela ljudska prava, eto ja vičem. i šta je to eksploatacija i pre ili kasnije vratit će se socijalizmu i kulturnim i duhovnim vrednostima. To znači, dobro, za kapitalizam nije dobro rešenje za nas, jesi li socijalista? Pa dobro, ja mislim da... Pa to je ta, sve si tačno rekao. Svako ko je intelektualac, naročito i umetnik, treba da bude neki levičar i socijalista u svojoj duši, jer mi zapravo... To reci, da svaki umetnik mora po prirodi stvari mora biti levičar. Tako je. Ne može biti ništa drugo do čovjeka koji zastupa elementarnu, socijalnu i ne samo socijalnu pravdu, nego pravo i ne samo na rad, i na zdravlje, pravo i na odmor, i pravo i na kulturu. Na živo, tako je. Marksisti su govorili 8+8+8. To znači 8 sati rada, 8 sati odmora, 8 sati kulture. Vidi kako je to lepo. To je koncept života. Pogledaj ti. E, tako sam se ja... Marksisti koji smo mi okrenuli leđa i pljunuli. Da, naravno. Ali, evo, baš sam sad radeći Boru Šnajdera, prisjećao se i razgovora, intervjua sa Acom Popovićem koji je bio i tebi blizak. Mislim, on je bio baš lenjinista. Jeste, da. On je bio onako ultralevičar, ali tačno je to i u njegovim komadima je to očigledno kako je to društveno uređenje i taj sistem su nekad mislili da on kritikuje socijalizam. On je stvari branio socijalizam od mentaliteta. Tako je. Od mentaliteta koji bi razorio svaki sistem. I koji će razoriti svaki sistem. Koji nije sprečen da buja, nego je pušten da buja. Tako je. Koji mentalitet koji, kako da kažem, podredi i upotrebljava i formira jednu nezdravu, pre svega nezdravu društvenu atmosferu. I to si sve, molim te, priče o toj, ja sam gledala tu sad predstavu Boru Šnajdera sa divnim jezdom, sa divnom ekipom i priče o to, to je predstava baš o tome što sad govoriš, mentalitet, u svakoj sekundi mentalitet. Da. Ja sam mnogo razgovarao sa Acom i on je voleo, naravno, svoj narod. Smatrao se Srbinom i Jugoslovenom i levičarem. I to je on bio i na taj način je bio uzor za mnoge od nas. Jer je bio izvanredno rečit čovjek koji je poznavao sve poroke svog mentaliteta, ali je umeo da razume i te ljude. Uvijek je govorio, pa svi ti poroci, ta korupcija, ta pohlepa, to vlastoljublje, sve to dolazi od sirotinje. Problem je što je ta sirotinja spremna na svakakve nemoralne radnje da bi se domogla hleba, da bi se domogla prava na život. Ali gde je tu kraj, gde je tu crvena linija? Da taj poklepnik stani, što kaže, ko je rekao onaj Velja Ilić, kraduckajte, kaže, evo ću to koja kradete. Da, kraduckajte. Ne, ne može čovjek da stane. Otkada bre ovaj narod krade, čovječ. Poroci vuku čoveka, vlastoljublje naročito i to je neumerena stvar. Ona se ne da lako kontrolisati. Naravno, Aca je pisac periferijskih sudbina. On ne piše o građanskoj klasi. Da. O građansku klasu nikad naročito nije voleo, zato što je smatrao da je građanska klasa generalno desnica. To je on mislio. To je on smatrao i on je to i proučavao. A to je, vidiš ti kakav je on demagog, to je netočno. A periferija i ljudi, sirotinja i ljudi koji su bili... Da se oni okreću pravdi. Oni su se okretali, ne pravdi, oni su se okretali revoluciji, okretali su se mogućnosti da naprave prevrat i da opet taj prevrat upotrebe. Drugim rečima, čovjek našeg mentaliteta se stalno presvlači. Pa ja ne znam da je sirotinja povukla u revoluciju. Povukli su... Pa jesu, sirotinja je iznela Drugi svjetski rat. Pa iznela, ali povuče intelektualac. Tako je, ne. Koliko vrhunskih intelektualaca koji su sve imali, sve su žrtvovali i povukli u levicu. Kako da ne. To su 30. godine. Veliki tipovi. To je naravna stvar. ali rat je iznela ta sirotinja koja kad se domogla mogućnosti, što kaže onaj njegov lik iz Brešćenja šarana, mada sam imao u familiji samo nekog od četnika ili ustaš pa da se dokažem ko rodoljub. Da dobijem spomenicu i da napravim veliku karijeru. Da, to je nesrećna sudbina ljudi koji ne mogu da savladaju svoje poroke, da ih drže pod kontrolom i da i po cenu zla koje će naneti bližnjima čak, afirmišu svoje vlastoljublje, svoju pohlepu, svoju sposobnost da korumpiraju i da osvoje vlast na najprljavije načine i da znaju kako tu vlast da sačuvaju. Mislim, to je jedna specijalna veština. A to je tako u stvari prostački recept. Kad ti posle pogledaš kako je to, to je jedan isti rukopis, uvek isti rukopis. To su... Recept jedan. To čak nisu ni tipovi, to su arhetipovi mentaliteta. Tako je. Naravno, govorimo o negativnim mentalitetima i svojih vrlina. Mislim, ako je reč o tradiciji, ako je reč o jeziku, ako je reč o kulturi, ima presvetlih primjera koji... Aca je zaista bio patriota. Zaista bio patriota jer je bio oštar kritičar svog naroda. Bio je patriota što ga je sve to bolelo. Danas se pod patriotizmom smatra da su to ljudi koji stalno hvale ono što je njihovo i prevrednuju ono što je njihovo. I suviše vole i sve što je njihovo, pa i na račun mržnje prema svemu što je strano. Da, dobro, ostavimo Acu, bio je stvarno divan. Ovdje piše nekada je kultura bila obavezni deo obrazovanja ne samo đaka, nego i za ukupno stanovništvo sada, gde je kultura sada u srpskom društvu. Marginalizovani smo mi. Mislim, govorimo o pozorištu, o literaturi, o slikarstvu. Pa stvarno smo marginalizovani, jer nije čak problem što je mnogo manje novca u kulturi nego što je bilo u ono socijalističko vreme. U to socijalističko vreme to su bile prvak opere, prvak drame, prvak baleta imao ministarsko sledovanje. Dakle, imao je privilegije koje su imali ministri u socijalističkoj Jugoslaviji. To je dugo tako trajalo i naravno, sazidali su tolika pozorišta koja danas propadaju. Ne možemo ni da ih restauriramo, sve te domove kulture koje su oni izgradili. Kultura im je bila važna. Naravno, bila je kontrolisana. Bila je s vremena na vreme cenzurisana. I cenzurisana s vremena na vreme, ali opet bilo je izobilja u kulturi. Izobilja, ogromna ponuda, mnogo festivala, mnogo se zidalo, mnogo se ulagalo, radili su se veliki projekti. I naročito filmski. To su stvorili kinematografiju, stvorili su jednu relevantnu evropsku kinematografiju od ničega. Mislim, pre njih nije bilo ništa od toga. Ali nisu opstali baš u filmskoj... Ko nije opstao? Pa film nije taj izvišen. Crni talas, boga mi, crni talas. A crni talas, to njih ne računam. Kako ih ne računaš? Pa mislim, oni su posle došli. Pa država je to platila. Pa jeste, ali to je već bila demokratija kod nas. Više to nije. Nije to bilo. To je bio jednopartijski sistem. Izvini, to je bio jednopartijski sistem. Crni talas su posekli u korenu. Sa drugom Titom na čelu nisi mogao, apsolutno, to je bila dosta stroga cenzura. A čekaj, jer su sekli oni crni talas odmah. Jesu, ali su ga plaćali. Onaj student, plastični Isus, bio u zatvoru čovek što je neku glupost. Cenzura je bila surova. Čoveče, da studenta stave u zatvor. Znaš, pa onda su skinuli, ja sećam, ja sam snimala crni talas, na primjer Vrane, koji su bile benigni film, obeleže kao crni talas. Tek su ih posle 3 godine pustili Vrane, razumeš? I onda, pa Žiku Pavlovića kako su sekli i tako dalje. Saša Petrović je izgubio radno mesto na fakultetu. Onda su tek digli ruke od crnog talasa. Crni talas je fenomen. Oni su posekli crni talas, da su ostavili, naš film bi stigao u svetske dimenzije. Ali je bilo novca za proizvodnju tih filmova. Bilo je, bilo je. Danas studenti telefonom snimaju diplomske filmove. Znam, neka. Mislim... Neka, bit će divni. Da, danas je demokratija, ali sirotinska demokratija u kulturi. Proći će i oni. Imaš divnu čerku Leu koja je glumica. Ona je komunikolog i glumica i hoće da se bavi psihologijom. Ja kažem da je ona glumica. Eto, i ona će ostati glumica. Ona jeste pametna i za druge pozive ili fakultete i proba sve i neka proba. Lejić, to ja kažem, ja nju zovem Lejić, koja je predivna i koja će biti prelepa. Izuzetno osjećajna i multitalentovana. Ne može, valjda, sa tobom da izađe na kraj. Ne, mi smo na nivou saveta i naravno i nesporazuma, kako to već biva u familiji. Mora se odmakne. Mora da se pomeri. Jeste. Egone, mnogo ti hvala, bio si divan kao i obično. Ovo će biti sve zabeleženo za istoriju. Koristit će se na razne načine i želim ti prvenstveno dobro zdravlje i da još radiš ovakvih predstava. Kao sve svoje tvoje predstave su stvarno do savršenstva dovedene i kao ova zadnja Bora Šnajder sa divnim glumcima u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Hvala, draga Seko, bilo mi je zadovoljstvo. I još jednom ću ponoviti da si ti jedina glumica s kojom sam ja lako radio. Hvala ti puno. Rade, molim te jednu kafu, ali brzo. Evo, čemu žurbo, Seko, majka u stara? Zato što ja prosto osjećam da će ovdje u ovom kafiću biti ubrzo nekih problema. Seko, ja od kad radim u ovom kafiću nije bilo nikad nikakvih problema. Opusti se. Neću da se opustim jer ja tvrdim da će ovdje, zato mi brzo da je kafu, biti problema. Evo, nije moglo brže. Evo, izvoli. Da. Evo, ajde, eto tu sad kad smo već ovako... Hteo sam da te pitam, onako, eto, samo orijentacijono, da li si možda planirala da nekada platiš ovaj dug što se nakupio ispod one crte dole? Nisam rekla, jesam ti rekla, Rade, rekla sam ti da će ovde biti problema, jesam ti rekla. Ja sam te samo pitao za dugo, ćeš da platiš ovaj dug ili šta da radim s tim, ne znam, čoveče. Slušaj ti. Da. Vidiš kakva je kriza, vidiš kako je gorivo poskupilo, vidiš kakva je inflacija, vidiš kakva je finansijska situacija. Platit ću ti. A ti si rekao da u ovom kafiću nikad nema problema. Rekao sam, da. Prema tome, neću da ti platim sada, nego ovo ide na crtu, a kad prođe ova kriza, onda me pitaj.